osobno traženje Boga, i to u smislu nesvršeni glagol, tražiti, i s druge strane čovjek. Nemate politike, posla, religije koje je važnije od konkretnog čovjeka. Čovjek je vrijednost i normalno poštivanje sebe, ali onda svakako poštivanje druge osobe. Tvrtko, što kažeš na onu izjavu gdje ljudi iz tvoje pozicije, kako sam ja to do sada shvatio, najčešće opisuju Boga kao ljubav? A mislim, to je perspektiva kršćanstva iz vrlo bazične vjerske istine. Krist koji daje svoj život iz ljubavi prema čovječanstvu, prema čovjeku, i u tom smislu Bog je ljubav. Dakle, to je specifično više za kršćanstvo. A na kraju krajeva i to je možda najljepši neko iskustvo, ljudsko, pa onda ono što je najljepše se uspoređuje sa onim što ono što je neka punina, i to je to za to. Jesi li ti u svom životu doživio i jednu ljepšu emociju od ljubavi? Ne. Ali različitih ima ljubavi. I prema Bogu, prema prijatelju, prema obitelji, prema domovini. Dakle, to su neke stvari koje su meni drage. Ja nisam ovak nešto jako osjećan tip, ali trudim se čak i svjesno, jer svjesno sam da trebam i želim raditi na komunikaciji, na odnosima s ljudima, pa onda i svjesno ponekad se potrude malo kontra svog nekog karaktera. Evo ovako ćemo, nastavit ćemo dalje ovu priču, ali za one koji ne znaju, znači moje ime je Vinko Mihaljević, ovo je Lud, podcast u kojem istražujemo teme i ideje razvoja čovjeka na individualnoj i na društvenoj razini. Danas je s nama pater Tvrtko Barun, hrvatski Isusovac poznat po svom predanom radu sa izbjeglicama i migrantima, dobitnik nagrade Europski građanin godine, to si dobio od strane Europske komisije. Europskog parlamenta, tako je. Završio je filozofiju u Zagrebu, teologiju u Parizu sa magisterijom duhovnosti. Znači, kao nešto savršeno za mene, za ovako znatiželjnu osobu. Razgovarat ćemo o Bogu, o ljubavi, o molitvi, o crkvi, o filozofiji, 3 točkice, pa ostani s nama. Evo, ja ću uživati. Ako ne želiš propustiti ni jednu epizodu Lud podcasta, zaprati naš YouTube kanal i primaj obavijesti nakon izlaska svakog novog videa. Jel bi mogli dalje raščlanjivati ovo što je to Bog? Možemo krenuti onako u teoriji po PS-u, kako si ti učio i što ti osjećaš? Ja bih čak od šireg pojma išao, jer pitao se isto što je Bog, i ja mislim da je to dobar početak za širinu. Bez obzira koje religije bili ili nereligiozni bili, ja mislim da ako smo istinoljubivi, pretpoznajemo da postoji nešto iznad, nešto što nadilazi, transcendentira, svemir, energija, kako god to mi nazivali, dakle da jer smo ograničeni, jer ovaj svijet je ranjen, krhak, slomljiv, i nekakva, ja mislim da prirodna intuicija je da postoji nešto što sve to nadilazi, nešto što je izvor, nešto što je počelo, pokretač. Dakle, u tom smislu ja bih rekao da je to Bog. Za kršćane Bog je onda i osoba konkretna. To je neka specifičnost kršćanstva, taj svemir, energija, punina, ekstrem, totalna nepoznanica postaje čovjekom i full živi to čovječanstvo. Barem to ono što u kršćanstvu se vjeruje. I to je ono što je specifičnost kršćanstva naspram drugim religijama. Sam Bog postaje čovjekom i onda još, što je još
luđe, da je, biva kao savršen čovjek, biva ubijen, mučen, ubijen, umire i onda još luđe uskrsnuće to. Dakle, to je tko je Bog za mene ili za kršćane. Dakle, konkretan čovjek koji je u isto vrijeme i Bog, njegove te riječi, djela, postupci, komunikacija koji ukazuju na onog transcendentnog Boga. Vidiš, nikad nisam razmišljao o tome na ovaj način. Znači, rekao si sve ono što je nama nepoznato, što je puno veće od nas, svemir, energija i tako dalje, je postalo čovjekom kroz Isusa, živjelo ovozemaljskim životom, mučeno, ubijeno, uskrsnulo. Super, zanimljiva perspektiva, recimo, o kojoj nisam razmišljao do sad na taj način. Da li nam možeš objasniti možda onu klasičnu definiciju Boga, Otac, Sin i Duh Sveti? Kako to, da li to, ja sve pokušavam shvatiti sa glavom, pokušavam i sa srcem, trudim se, možda još uvijek nisam došao do te razine. Na koji način ti to doživljavaš? Da li je to za tebe nekakva metafora? Da li je to egzaktna istina? Mislim da jako puno ljudi koji pokušavaju sa glavom razlučiti te stvari, ne mogu si to u potpunosti objasniti. Šta bi to trebalo znači da je Bog su tri osobe u jednom? Ako ćemo racionalno. Ja bih rekao da je to, ne moramo, ali želimo razgovarati o nečemu i onda to moramo staviti u ljudske riječi, okvire, postaviti neke granice, pa i onda onome što je teško opipljivo, opisivo, kao što je Bog. I onda je to vrlo jednostavne kategorije u kojima onda, da bismo govorili o tom Bogu koji je jedan, a koji je mnogostruk, govorimo o toj slici. Za nas, mi kad govorimo, pogotovo u hrvatskoj kulturi gdje je religiozni izričaj vrlo blizak, to nešto spominjemo, govorimo, a uopće nismo svjesni sadržaja ili važnosti što to izgovara. Mi to uzimamo kao neka normala, Otac, Sin i Duh Sveti, jer smo navikli to, svašta s tim radimo, uključujući psovke. Ali, dakle, koristimo neke slike koje su nam lakše shvatiti da bismo govorili o onome što nam je teško shvatljivo. Otac i Sin, neka poveznica koja je bazična, društvena, ljudska. Duh Sveti kao neka treća spona tu koja povezuje Oca i Sina. Ukratko, rekao bih, i tu ima puno materijala, sadržaja za promišljanje, razmišljanje, što čini nekako zajedništvo. 3 potpuno različite, a čine zajedno. Komunikacija između njih, ispunjavanje, nadopunjavanje, ljubav. Dakle, to je jako lijepa, ako ćemo uzeti to samo kao sliku, za bilo koje društveno, obiteljsko zajedništvo gdje svatko je svoj, ima svoju posebnost, svoje specifičnosti, specifične uloge, a opet zajedno do savršenstva. Ja kad pomislim na te riječi Otac, Sin i Duh Sveti, pokušam si stvoriti neku sliku u glavi. Mm-hmm. I kad kažem Otac, ja ne znam koju bi sliku stvorio. A to zavisi ja mislim to je sad... Da li bi trebao stvoriti sliku svog oca ili bi trebao stvoriti sliku kako se znaju neki šalit od nekog gospodina starog sa sjedom bradom koji je na oblaku. Kose nego... Tako je, da. Ko nas dvojica. Da. Ja, zamislio sam ga i ja s više kose nas dvojica, da. Da li bi trebali to zamisliti kad pomislimo na Sina, da li bi trebali imati sliku Isusa, Duh Sveti,
koja bi trebala biti slika Duha Svetog. Ja ne znam koliko se kršćana, katolika na svakodnevnoj bazi pita te stvari, koliko ih stvarno se trudi to shvatiti, obrazovati oko. Ja mislim da bi se katolici trebali obrazovati oko svoje vjere, čitati, meditirati nad tim, možda na nekakav način koji nije meditacija kao što smo možda navikli, istočnjačka meditacija ili tako, ali nekako kontemplirati, kao razmišljati o tome. I koje slike ti sebi kako stvoriš? ko, ja mislim, doživljava to. Ali klasične slike su otac koji je stvoritelj, mudrost, to su nekakve... Znači, nema slike osobe, entiteta, nego... Imamo, ali na primjer, ja osobno, meni je, najdraži od ta 3 lika Isus. Baš zato što je konkretan, zato što čitam evanđelja, vidim kako je odgovorio nekome i kako je zafrknuo nekoga i kako je prišao nekome, prekoračio neke granice društvene, religiozne. Meni je zato Isus najbliži. Ima ljudi i unutar katoličke crkve koji, na primjer, jako puno je njihova duhovnost, taj odnos i doživljavanje Boga kroz Duha Svetoga. To je to, karizmatska obnova i ti pristupi. Kako bi objasnio nekome Duha Svetoga? A onaj koji nadahnjuje, koji inspirira, koji vodi, koji daje različite darove, to je klasika tko je Duh Sveti. Do nekakvih većih, jasnih nekih fenomenologija koje su neobjašnjene, ozdravljenja, nekakvi darovi specifični, to je ono što u kršćanskoj tradiciji Duh Sveti vodi i nadahnjuje. Nekako mi nisi zadovoljan sa odgovorom, faca. Da. Još uvijek ne razumijem, zato tako faca. Ok, slažemo se. Ali evo, razgovarat ćemo i dalje o tome. Prije nego što smo krenuli s njima smo govorili o psihologiji čovjeka. Još neka stvar oko koje se ja borim uopće, gdje recimo neki ljudi u ovoj niši, u sadržajnoj u kojoj ja radim, govore o duhovnosti. Ali možda govore o duhovnosti na način koja nije povezana uz religiju, duhovnost. Kako ti sebi objašnjavaš koja je razlika između, to jest šta je duhovnost, šta je psihologija, šta je duša, šta je psiha? Da li je to nešto povezano, da li je to razdvojeno, gdje počinje jedno, gdje završava, gdje počinje drugo? Ja bih duhovnost definirao kao odnos između 4 elementa. Onaj Bog, koji smo spominjali, ono što nadilazi, onaj koji nadilazi, ja, drugi ljudi i stvoreni svijet. Dakle, duhovnost je skup svih tih odnosa, ta 4 odnosa međusobnih, je kako, i onda ima različitih duhovnosti, s obzirom kako pojedina duhovnost definira taj odnos, gdje stavlja naglasak. Ili naglasak na Bogu, ili na čovjeku, na odnosima i komunikaciji, ili na prirodi, što je, na primjer, sve u zadnje vrijeme jako naglašeno, okoliš, zaštita stvorenja, stvorenog svijeta i tako dalje. Da li se stavlja naglasak na mene, čovjek je vrhunac i čovjek je gospodar svega, taj ekstrem ide do negiranja Boga. U smislu, ja sam tu Bog i božanstvo. Ja mislim da je to, dakle, definicija tih odnosa definira pojedinačnu duhovnost, pa i ovo što ti spominješ, kako drugi kolege tvoji definiraju tu duhovnost, na kraju bi se svelo na to. Gdje je tu, koje je mjesto za to Boga, božansko, za mene osobno, za moje odnose s drugima i za stvoreni svijet. Što se tiče ove tu granice
rekao bi da je teško se definira. Iz vrlo jednostavnog razloga, jer mislim da iskustvo svih nas govori da tu je malo je to jasnoće tu. Od psihe u smislu te naše dubine, podsvijesti, svijesti, emocija, tijela, osjećaja. Dakle, to je sve povezano i rekao bih da tko god to odvaja, svjesno i nesvjesno čini pogrešku. Ili, dakle, zapostavlja neke dimenzije čovjeka ili želi manipulirati čovjekom. Jer ono što ja mislim danas sve prisutnije, integralni pristup, interdisciplinarni, dakle uzeti cijelog čovjeka u obzir kad dođe kod liječnice ili kad dođe kod svećenika ili kod psihologa, psihoterapeuta, da ne ukazujemo ili pomažemo samo u onoj jednoj dimenziji koju mi vidimo, jer su to možda rezultati neke treće dimenzije. Rana ili ljepota koju je osoba doživjela. Tako da bismo čovjeku pomogli u smislu da bude radostan, da radosno živi, da unosi ljepotu u svoj život i tuđe živote, mislim da je jedini ispravan pristup taj zajednički. Ako uživaš u našem sadržaju, podrži nas i postani član YouTube kanala. Članovi mogu gledati live stream epizoda bez oglasa i pristupiti dodatnom sadržaju koji nije dostupan u javnim epizodama. Klikni, pridruži se gumb ispod videa ili zaprati link u opisu videa, to jest u prvom komentaru. A sad se vraćamo na epizodu. Mislim, mogli bi nastaviti i dalje na ovom tragu. Slažem se da je to jako teško razgraničiti, jako teško shvatiti gdje počinje jedno, a završava drugo. Ja, kako to sebi objašnjam, sad malo prije si spomenuo emocije, osjećaje, misli nisi spomenuo, to sam htio suflirati, ali evo recimo misli. Da. Sloboda, ja mislim da kad govorimo, da puno je tu zapravo elemenata i karakteristika, meni se čini da kad govorimo o mislima, emocijama i tim nekim stvarima, i dalje se zapravo vodimo čovjekom kao i jedinkom koja je u tom trenutku možda malo odvojena od svog okoliša, ne u potpunosti, ali je odvojena. Stvorenja. Svega drugoga što se nalazi oko te jedinke. A u onom trenutku kad govorimo o povezanosti te jedinke sa svim ostalim, mislim da onda počinjemo govoriti o duhovnosti. To recimo ja tako to interpretiram. Ne bi se složio. Ja mislim da već sami sa sobom živimo tu duhovnost. Mislim, kako sebe poimamo, koliko se volimo ili se mrzimo, po meni je to isto već dio duhovnosti. A uopće nisam, indirektno jesam, definirao kako sam se doživio drugih, ali ja sam sa sobom već ima ta neka dubina, nego ima dubina, ima širina, ima ljepota ili ružnoća, rana ili radosti sam sa sobom. I ja tu već stavljam duhovnost. Ono što sam primijetio prvo kad si došao ovdje, nekako mi iz tebe mi izlazi neka radost, neka blagost, nježnost, iako kažeš za sebe da znaš biti direktan. Ja. Kad je fight. Da. Kako izgleda tvoj jedan uobičajeni dan? Kako ga provodiš? Uobičajeni dan? Da bi recimo postigao tu. Ne, ja bih to rekao da je radost. Ta neka radost i moj karakter rezultat i odgoja, obitelji, pa onda i života i nekih odluka, izbora. Dan izgleda u 5 se budim, pa onda nekakve vježbe, tjelovježba, ovo ono, tuš, 6, meditacija do 7,
Kad kažeš meditacija, na šta misliš? Molitva uz kontempliranje evanđelja, biblijskog teksta, to u tom smislu. Ignacijevska duhovnost. 7 misa, 7,5 ili 7,25 doručak i nakon toga onda za kompom, da li u uredu, da li doma, s obzirom na ove 2 službe koje imam, ekonom provincije, dakle zadužen za financije Isusovaca u Hrvatskoj, ili Centar Ignacije, udruga za duhovnost, pa onda s kolegicama programe, aktivnosti, dogovaranje. Do 10 navečer, u 10 idem spavati ja. Dobro, prije toga isto molitva, to su i časoslovi i takve neke elementi molitve. Slobodno vrijeme, kako koji dan, ali tu je i obiteljska klapa, nedjeljom navečer, tjedna proba, ali penjanje, slobodno penjanje i slične stvari. Šta kažu tvoji kolege i ljudi, kakvih komentara ima na tvoj životni stil koji je malo onako zanimljiviji i drugačiji od uobičajenog svećenika? Pa, ne znam, pa mislim, nekima sam vjerojatno malo čudak, ali s druge strane, mislim da, Bogu hvala, postoje nekakvi plodovi onoga što radim, od pojedinačnih do nekakvih društvenih, pa mislim da se tu vidi neko dobro. Nadam se. Kako je prošla konferencija koju si organizirao zadnje? I možeš ljudima nešto reći o konferenciji? Konferencija o kršćanskom liderstvu slijedi svoj poziv. U Centru Ignacije smo to prvi put organizirali kao jedna od aktivnosti Akademije za kršćansko vodstvo, gdje pokušavamo spojiti duhovnost, kršćanstvo, vjeru i liderstvo, menadžment, neka znanja i stručnost u tom smislu. Pa smo imali konferenciju, 350 ljudi, prvi put smo organizirali, pa je to bilo malo napeto s nama, ali svi su stvarno hvalili, svi sudionici, govornici, da je jako dobro prošlo. Mislim da smo imali zanimljive... Znači, govornici su bili tko? Ljude. Išli smo mi, s obzirom i na naš način funkcioniranja i poimanja toga, dosta široko. Zlatko Dalić, Aleksandar Stanković, Ivana Petrović, Antonija Hrvatin-Rot, Matija Kopić, Krešimir Ćosić, general vojske i profesor na FER-u, Andrej Grubišić, Ivana Kalođera, nismo same, udruga, Ana Ljubas, glavna sestra KBC Rebro. I to je zapravo došlo sve od tvoje inicijative, jel? Pa ja sam inicirao, da, onda s kolegicama smo to sve. I volonterima, volonterkama. Koji je motiv iza tih tvojih medijskih nastupa, sad iza organizacije ove prve konferencije? Šta želiš s tim postići? Okupiti ljude koji imaju i žele podijeliti svoje znanje i iskustvo u liderstvu na vrlo širokom smislu, vođenja, utjecaja na druge sa nekim kvalitetnim vrijednostima, principima i da spajamo ljude. Različiti ljudi koji zajedno mogu donijeti neko dobro za društvo ili u životu pojedinca, da nas potakne, da se pokrenemo, da preuzmemo odgovornost tamo gdje jesmo, u obitelji, župi, udruzi, stranci, na poslu, kolektivu, da napravimo taj korak više za zajedničko dobro. Mene je sad, palo mi je na pamet jedno blesava misao. Ili znate vi u crkvi koliko je ljudi mjesečno na misama u Hrvatskoj? Pa ja pojma nemam. Ne. To bi stručnjaci, a mislim sociolozi vjerojatno to znaju procijeniti. Ja bih rekao da 20%, 25% onih koji se izjašnjavaju kao katolici da i prakticiraju 2 puta mjesečno. Mislim da tako nešto sociološke neke kriterije. 20%, 25%. Ja mislim da tako. Da. To je milijun ljudi mjesečno, jel? CC. Valja. Ako je 4 milijuna ljudi. Da. Ajde da se vratimo malo na tvoju dnevnu rutinu, da se tako izrazim. Mm-hmm. Kako izgleda ta
meditacija ili molitva? Vrlo bazično, ulazak u, kako Sveti Ignac je osnivač družbe Isovaca, potiče da se uprisutnimo u onu scenu koju meditiramo. Dakle, evo, danas je evanđelje jedan bogati mladić koji dolazi Isusu i što mi je činiti da dobijem kraljevstvo Božje. Isus mu kaže, znaš, zapovjedi, ovaj kaže, sve sam to činio od svoje mladosti. Isus njemu kaže, ok, sve što imaš, odi, prodaj, podijeli i onda dođi i slijedi me. Dakle, ući u tu scenu, dakle, taj susret se događa na ulici, gledati što Isus, kako se ponaša, što pokazuje svojim tijelom, taj mladić, što si govore, što misle, što osjećaju, sa ciljem ući u Isusov svijet, dakle, ući u njegovu osobnost, njegove emocije, njegove vrijednosti, njegove principe i nešto od toga primijeniti na sebe. I to je to. Koliko od tih priča u Bibliji, kad čitaš, sad nekako čini mi se da većina ljudi više vremena provodi čitajući Novi Zavjet nego Stari, time ispravim. Da li je to tako ili nije? Koliko od tih priča shvaćaš kao nekakvu metaforu u odnosu na istinu? Kao istinu. Na istinu kao istinu. Što to znači da su to istiniti događaji. A koliko da su to... A koliko misliš da su zapravo metafora, neko prenešeno značenje? Da. U Novom Zavjetu, zavisi kako koja knjiga, ali ako govorimo o evanđeljima, za razliku, na primjer, knjiga Apokalipse, koje je viđenje, koje je totalno preneseno značenje, skoro pa totalno. Ali evanđelja su priče iz Isusovog života, opisivanje Isusovog života. Ok, u 20. stoljeću, kojih je bilo 70-ih, 80-ih, i u teologiji kršćanskoj, dakle ne samo katoličkoj, nego i protestantskoj, pojavio se taj nekakav naglasak koji su povijesni Isus, što je doista lik, dakle tip Isusa koji je bio takav i takav, doista rekao, a što su zapisničari, dakle oni koji su napisali pojedina evanđelja, zapisali, dodali zbog zajednice i tako dalje. Tako da i unutar katoličke crkve i kršćanske teologije generalno postoji taj isto distinkcija što je povijesni Isus rekao i napravio, a što se dodalo eventualno. U dobroj mjeri, u dobroj nakani. Jer ona druga, kako se to zove, apokrifna evanđelja, je zajednica crkva zajednica prepozna da nisu nadahnuta. Okay. A tamo ima isto nekih priča iz Isusovog života. Dakle, u evanđeljima je to prilično puno ovih konkretnih točnih podataka. Okay. Dok u drugim knjigama, pogotovo Stari Zavjet, puno je knjiga stvaranja i tako dalje, puno je tu istočni grijeh i stvaranje čovjeka, puno je tu priča u kojima čovjek i zajednica, ta religijska, govori, ok, ajmo objasniti neki fenomen koji vidimo u svijetu, u čovjeku, u odnosu s Bogom, kroz neku priču. I onda priča o 7 dana stvaranja svijeta. Ili istočni grijeh, zmija, plod, koji nije jabuka, by the way. Kaže se plod. Aha, plod, nije jabuka. Ali dobro, to je priča. Dakle, uzima se da bi se opisalo otkud to zlo u čovjeku, u svijetu, kako se to objašnjava, otkud ta patnja i onda kroz priču, evo, tako je to došlo. Ajde, kad si već spomenuo to zlo. Bio sam na godišnjem odmoru u 1. mjesecu. Mm-hmm. I imao sam nešto više vremena, pa sam navečer prije spavanja gledao dokumentarac o Drugom svjetskom ratu. I prvi put sam se duboko, baš sam se zadubio u tu priču i
pokušao sam se staviti u te scene i situacije, znači da iz ove jednostavne svakodnevnice dođeš do toga da se oko tebe stvarno događa živući pakao. Kako ti sebi objašnjavaš, kako crkva, kako si ti učio, kako sam sebi objašnjavaš to zlo zapravo i kapacitet čovjeka za tim zlom? Kapacitet. Kapacitet je, klasično bi se reklo, istočni grijeh. Okay. Ali to je sintagma koja kod nas je toliko preplastična čak. Jer smo naučili vjeronauk, istočni grijeh, ali mislim da to trebamo lakše, ja mislim suvremeno čovjeku lakše doživjeti ili razumjeti. Ja volim govoriti o ograničenosti ljudskoj, dakle krhkosti ovog svijeta, dakle i na kraju krajeva iskustvo svakog od nas da znamo biti zli, da znamo biti nedobri, da znamo biti sebični, da znamo napakostiti, da znamo biti ranjeni. Dakle, to je taj kapacitet. I onda, ima različitih levela u tom zlu. Od normalnih nekih uobičajenih hrana do uništavanja drugog čovjeka, ponižavanja drugog čovjeka, napastovanja, zlostavljanja jedan na jedan, ili ratovi, patnje, tisuće koji dan danas, Ukrajina, Izrael, Palestina, gdje je patnja vrlo, vrlo konkretna. I nema tu sad, i većina toga je vrlo lagano filozofski objašnjiva. Ono što nazovemo sloboda čovjeka. Dakle, ja u svojoj slobodi mogu sad preskočiti i maznuti šakom. Mislim, nemoj. Neću, i ne mogu. Ali to je to je ono, to je sloboda. Da čovjeku napakosti drugom. Puno toga radimo iz ranjenosti, nesvjesno, ali i to je sve, i rat je prilično objašnjiv. Dakle, i pojedinac ili ekipa koja ima moć, koja tu moć koristi na ružan način, na zao način i događa se patnja. I ima pitanja koja je puno, mislim, patnja malog djeteta koji nije ništa nikome skrivio. To su Karamazovi i to su filozofsko-teološke stoljeća razglabanja i nema tu odgovora. Ne, pokušao sam kroz neke psihološke odgovore doći, zapravo pitanja doći do odgovora šta mora biti u čovjeku koji je bio recimo u to doba Hitler kao predvodnik Njemačke, da ti u konclogorima ubiješ 8 miliona ljudi. Znači to je 8 miliona ljudi. Šta se dogodi u psihi jednog čovjeka, koliko se on zapravo odvoji, separira od drugog čovjeka, koliko se izopači da imaš kapacitet za tolikom destrukcijom, za tolikim zlom. Ali ja bih rekao da nije nasiljem. Ali nije on takav bio. Svi imamo mi kapacitet postati, pod navodnicima, ili izraziti tu slobodnu volju. Da, i ići u ekstrem taj. I napraviti mnogo zla oko sebe. I to, nažalost, imamo iskustvo. Da li osobno, da li u okolini, u ovom globalnom svijetu. Dakle, sve to pitanje doziranja dobra ili zla u našoj životu, mislim na kraju kraja konkretnih odluka i odabira koraka u životu koji na kraju onda definiraju nas i odnose i donosimo li u ovaj život neke ljepote ili manje lijepe stvari. Kako bi po tebi izgledao danas svijet da ne postoji ideja Isusa Krista? Znači, ako kad ti kažem ideja, ne mislim na to da Isus nije postojao, nego općenito da postoji ideja ili da postoji osoba koja nam može biti uzor na taj način. Da ne postoji kršćanstva, da ne postoji možda nekih drugih religija koji isto imaju
lijepe, moralne, etičke poruke. A mislim, teško je to sad, s obzirom na... Jel misliš da bi svijet i da bi ljudi bili još više slobodni činiti zlo? Pa, ne bih to išao tako reći, jer to je, mislim, relativno, zato što, rekao bi da čovjek ima u sebi, ono što nazivamo savjest, intuiciju, nekako za dobro i zlo. Tako da... Misliš čak intrinzično, bez ideja, religija? Pa da, mislim da to svi priznajemo. Bez obzira bili religiozni ili ne. Imamo nešto u nama što nam govori a dobro je činiti dobro, a nije dobro činiti zlo. Da, ali meni se čini da recimo možemo uzeti za primjer Hrvatsku, koje je katoličko društvo dominantno. Danas ti kao odrasla osoba, izrazio se ti kao katolik, kršćan ili ne, ti si odrastao u ovoj kulturi i naučio si te neke moralno-etičke postavke, pravila. Da. Pravila si usvojio, htio ti to ili ne htio. Dolazilo ti je kroz društvo, dolazi možda kroz obitelj ili neku širu obitelj i tako dalje. I ipak je to ostalo nekakvog utjecaja i na te ljude koji se možda izjašnjavaju kao agnostici, ateisti. Nije dovoljno. Mislim, ne, ja govorim ne o agnosticima, ateistima, ja govorim o katolicima i vjernicima. Aha. Mislim, govorimo o Hrvatskoj koja je većinom katolička zemlja, a vrvi korupcijom i mitom. Dakle, to samo govori da mi, katolička crkva, pogotovo mi predstavnici, nismo baš napravili svoj dio poziva, poslanja i posla. I svako onda, dakle, svako i pojedinačni kršćanin, da svojim životom nije baš autentično, nismo baš posvjedočili i utjecali na ovo društvo da ga činimo stvarno puno boljim ili bližim onome što je, evo kako si ti počeo, pitanje lik, djelo Isusa Krista. Dakle, u tom smislu mislim da je očito da smo negdje zakazali. Kako to promijeniti? Teško. Ne, mislim teško. Stvari će se mijenjati, ja mislim, zato što svijet zbog svoje kulture će biti sekularniji, manje religiozan. Po meni mislim da je to dobra stvar, jer će biti manje neautentičnih vjernika ili ljudi koji na izgled ili govore da su vjernici, a u praksi možda to ne žive. I mislim da je svakako bolje da neko ko ne proglašava se vjernikom, a živi pravedno, kvalitetno, dobro, nego li neko ko kaže ja sam vjernik, ali varam ženu i muljam na porezima i u kojoj god dimenziji sad želimo i ne mogu smisliti onog tamnoputog oko sebe. A šta reći o onima koji, da se izrazimo ovako ružno, ližu oltare, a rade sve to? A mislim, to je to. To je sad ekstrem i to je slika toga. Sad, licemjerja. Da, ali ne trebamo biti i to je onako malo etiketiranje. Druga strana će reći da, vi vjernici, a isto će se ponašati u svojim nekim okvirima, ateističkim, agnostičkim, neće prakticirati religioznost, ali će se busati u prsa tolerancijom i onda će na prvom koraku biti netolerantan, na kraju kraja prema tom vjerniku, na primjer. U obje strane? Da. Ja bih rekao obje strane. Da, slažemo se. Ali ja samo govorim da tu je lako je u ovakvoj Hrvatskoj onda etiketirati kršćane vjernike, i ja sam to sad malo prije napravio, kad sam rekao mi većinski katolička zemlja, a mislim samo što je to objektivno očito, da smo i većinski katolička zemlja i da prilično je puno nepravde i korupcije i mita. A dobro, to je teže kad idemo jedan na jedan nekoga etiketirati, izbacivati iz igre. Kad si rekao da misliš da je crkva možda podbacila u jednom dijelu svog zadatka, da je velika većina ljudi dalje se izjašnjava kao katolici, koji bi trebali pratiti uzor Isusa Krista. To tako, naravno, se ne pokazuje u potpunosti. Oprosti, zato što je teško. Teško je, apsolutno, da. Da. Apsolutno. Da li misliš da crkva možda
radi neke greške u komunikaciji, da li možda nije komunikaciju prilagodila ljudima danas, da li je vrijeme pregazilo, da tako kažem, svijet je prebrzo napreduje, čak niti čovjek općenito evolucijski ne može pratiti napredak tehnologije i svega što se događa. Odgovori su da. U smislu komunikacijski, mislim, crkva je po nekakvoj definiciji pogotovo u našem društvu, konzervativna, mi smo konzervativno društvo, kulturom, mentalitetom. S druge strane, teološki bi crkva trebala biti vrlo progresivna, kreativna. To je onaj duh sveti kojeg smo na početku spominjali. Ta otvorenost Bogu bi nam trebala dati slobodu, ići tamo gdje nema još, gdje nismo istražili, gdje u tom povjerenju prema Bogu i u toj uvjerenosti i miru koji daje to uskrsnuće koje pobjeđuje zlo i grijeh i smrt, tu bismo trebali biti puno slobodniji, kreativniji kao crkva. Komunikacijski zaostatak je ogroman. Samo tome da na suvremen način komunicira se ako hoćemo biti radosna vijest, dakle radost na suvremen način, a tu smo... Meni se nekako čini kroz priče koje sam ja čitao u Novom Zavjetu da je Isus imao tu sposobnost da bude sa čovjekom, da bude sa drugima, da koristi jednostavan jezik koji će ljudi razumjeti, što možda, nažalost, danas veliki broj svećenika ne može postići. Mislim, nije to lagano, mislim i to je, Isus Krist je specifičan čovjek i Bog, tako da ima neke darove koje mi drugi nemamo. Svatko od nas ima neke darove i dobro, trebamo, ja mislim, neku razinu kvalitete zahtijevati što se tiče edukacije svećenika, redovnika, redovnica, laika koji su angažirani u smislu predstavljanja crkve, naspram kvantiteti. Ja mislim da je važnija kvaliteta nego kvantiteta, tako da u tom smislu mi smo trebali, ja mislim, raditi, koristiti suvremena znanja, neke modele, tehnike, da ono što imamo, a različiti smo, neki imamo različite talente, onda iskoristimo u tom poslanju koje osjećamo kao poziv poslanja. Šta bi rekao, tko je priča zlatnog teleta iz Biblije? Tko je danas Bog, krivi Bog kojem se ljudi obraćaju ili to zlatno telo u današnjem svijetu, modernom? Zavisi kako ko... to je nekakve navezanosti božanstva, bilo to novac, nekome je obitelj, navezanosti zlatno tele, nekome je posao, nekome je društvena mreža, mislim, to je pitanje koje mjeri smo svjesno živimo i kojoj mjeri smo iskreni sami sebi da prepoznamo gdje je svatko od nas malo zastranio, gdje nema slobode, gdje mu fali tu ta nekakva nenavezanost, odmak, da bi na kraju krajeva kontrolirao život, koordinirao svoj život, a ne da ta stvar, osoba kontrolira njega ili nju. Ali klasika je novac, klasika je nekakav ego svakoga od nas koji je teško izvući, ali moć, to su iskonske neke potrebe, želje koje ako ne kontroliramo, one kontroliraju nama. Na šta ti pomisliš kad kažeš ego? Sebičnost. U tom smislu, da. Ne u smislu zdrava ljubav prema sebi, nekako zrelost, nego sebičnost. Ja, me, myself and I, naspram drugima, na štetu drugih, dok je druga suprotnost je žrtva. U smislu malo zatomiti svoje neke potrebe, strpljivosti u ljubavi, napraviti nešto izvan zone komfora,
zbog drugoga, zbog druge osobe. Sad malo prije sam spominjao to zlatno tele i sad ljudi se obraćaju nekome drugome i zapravo pretvaraju to nešto u Boga. Bilo to, što si rekao, novac, bilo to možda neki opijati, bilo žene, što god, nebitno. Religija. I kad... Religija? Baš mi je. Da? Pa da, zašto ne? Mislim, kad ja zbog religije gazim drugog čovjeka. To je to. Religija mi je postala božanstvo, Bog. Da završim misao zapravo, kad, ne sve ok, dobro da si se ubacio, i onda zapravo to su kao lažni bogovi. Kako bi izgledalo to praktično vratiti se zapravo pravom Bogu? Nema i drugih bogova uz mene. Kako bi to trebalo izgledati praktično? Praktično, šta to znači? Rekao bih... Da li je fokusiranost na svoju obitelj praktično obraćanje Bogu ili nije? Traženje, osobno traženje Boga, i to u smislu nesvršeni glagol, tražiti, dakle, trud i čežnja, dakle, rad prema Bogu, kako god ga doživljavali i otkrivali i bili usmjereni prema njemu, i s druge strane čovjek. Dakle, osjećaj za drugoga, to je to. Nema, i to ja mislim ono što smo malo izgubili, malo više. Ništa nije važnije od konkretnog čovjeka. Nemate politike, posla, podcasta, religije, političke ideje, principa, koji je važniji od konkretnog čovjeka. Nikakva sloboda, nikakav ponos, uspjeh, konkretan čovjek je vrijednost koju imamo oko sebe i normalno poštivanje sebe, ne sad ponižavanje sebe i uništavanje sebe, ali onda svakako poštivanje druge osobe. I tu smo, zakazali, ako ćemo do klasičnih debata od abortusa do eutanazije. Dakle, nema od konkretnog čovjeka nema veće vrijednosti. Koje je tvoje mišljenje o drugim religijama? Kad kaže u kršćanstvu, koliko ja znam, se kaže da ne postoje drugi bogovi uz mene. Židovska tradicija, kršćana je, čini mi se, oko 2 milijarde na planeti. Trenutno je 7,5-8 milijardi ljudi na planeti koji možda vjeruju u neke druge stvari. Mm-hmm. Kako ti to objašnjavaš sebi? Pa, kao... molim te. Vrlo jednostavno, a mislim, to je realnost. Dakle, ljudi tragaju za Bogom, za onim što nas ih nadilazi. Ja bih rekao da ja imam, mislim ne ja, ali ja govorim u svoje ime, neku milost da sam upoznao Isusa Krista ili upoznajem ga, hvala ti. Ali drugi nisu imali. U svakom slučaju, učenje crkve jest da i u drugim tim filozofijama, religijama, religioznim traženjima postoji sjemena duha, to jest elementi traganja za Bogom, okay? I u tom smislu treba poštovati to i treba pomoći im da upoznaju Boga. Okay? Mislim da je susret i dijalog je nešto što je realnost, htjeli mi to ili ne, je nešto što je potrebno u ovom svijetu i svijet će biti ljepše mjesto, pa i bliže Bogu, ako ćemo se povezivati, razgovarati, zajedno neke stvari raditi. Imam osjećaj kao da danas u tvojim riječima čujem puno više odobravanja, puno više slobode nego što sam čuo kod drugih svećenika.
klasično ono kad kažem crkva. Mislim, ja možda govorim malo drugačijim rječnikom, jer ja ne znam ovaj dogmatski rječnik i to nisam ja taj tip. Mislim i lakše u tim kategorijama vjeronauka, bla, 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 bla. Prilično sam uvjeren da to nije baš nešto super životno i na kraju da ne pomaže čovjeku, pogotovo suvremenom. Tako da, evo, to ja mislim. Recimo, floskula bi trebalo biti nešto što smo ponovili više puta i izgubilo je svoje značenje. Jel? Pa ja recimo kad se nađem na misi, nažalost ne idem često u zadnje vrijeme, ali znam otići, i onda malo promatram te ljude oko sebe. I pokušavam sam sebe pitati koliko razumiju te riječi koje izgovaraju i pitam sam sebe koliko osjećaju to što izgovaraju. Jer kad nešto toliko puno puta kažeš i puno puta čuješ, jednostavno kao da se izgubi više nije tu. Pričaj mi. Dakle, ja sam profesionalni vjernik. Da. Ja bih pazio da ne osuđujem i ne prosuđujem, a opet treba analizirati. Okay. Činjenica da ono što sam i ranije spomenuo, naša kultura je toliko religiozna, kultura Hrvatske, toliko je prožita religijom da mi govorimo stvari, a nismo uopće svjesni šta govorimo. Sad to ide u teologiju. Kad mi kažemo šta je molitva, razgovor s Bogom. Kad neko kaže razgovarati s Bogom, mislim, samo da si posvijestimo šta to znači, ta sintagma. Čekaj, o čemu ti govori? Dakle, mi to govorimo zato što smo navikli i uopće ne razmišljamo o sadržaju tih formi, tih riječi. Tako i ovo tu što ti kažeš da. Kad dođemo na misu ili nekakvu liturgiju, nekakav obred, većinu ćemo toga izreći nesvjesno. Drugi ekstrem bi bio da svaku riječ potpuno svjesno izgovaramo, a to je nerealno. Tako da, mislim da treba poticati ljude koji traže, koji traže Boga na različite načine. Ja vjerujem da ta religioznost i duhovnost ljudima pomaže u životu, u svijetu koji je vrlo nestabilan i teško mjesto za život, u smislu, ja nemam djece, ali imam 36 nečaka, nečakinja, pa gledam braću, sestre, odgajati djecu danas je jako teško, vjerojatno kao i prije, ali nismo živjeli tada, pa ne znamo. Biti u politici danas, biti u društvu, zalagati za nekakve, to je sve onako teško i onda je normalno da nam dobro dođe nešto što je stabilno, a po definiciji Bog je stabilan bez obzira koliko nas nadilazi, i u toj nekoj krhkosti nas samih, ako smo si iskreni, dobro nam dođe neka stabilnost, pa i onda i ta klasična forma religioznosti, gdje ćemo doći, gdje će biti obreda, gdje će biti zajednica, gdje je neka struktura, nekakva dogmatika, nekakve naučene ponašanja. To je neka struktura koja vrlo bazično svakom čovjeku dobro dođe, a pogotovo ako osobno se trudi. U tome i odvaja vrijeme za molitvu, za razlučivanje, za proučavanje, suosjećanje s Bogom i s drugima. Vjerovatno najpopularnija molitva koju Isus naučio svoje sljedbenike je Oče naš. Koja je po tebi glavna poruka te molitve? Prvi dio je ovaj koji usmjerava čovjeka prema Bogu. Dođi kraljestvo tvoje, budi volja, sveti se ime tvoje.
Dakle, povratak Bogu, podsjetnik da postoji Bog i postoji nekakva potreba da čovjek odaje štovanje tom Bogu. A onda je drugi dio potreba, kruh naš svagdanji, dakle, u smislu budi volja molitva, tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Da. Kruh naš svagdanji daj nam danas, u smislu, ono što mi je potrebno, molim te, to je pitanje i poniznosti, u smislu, čim ja molim nešto, nekoga, dakle, ono mi može to dati i vjere i ja sam u potrebi, dakle, poniznost, onoga što mi je potrebno svaki dan i pitanje odnosa s drugima. Oprosti nam grijeha koji mi opraštamo drugima, komunikacija, odnosi, povrijeđenost strane, svijest o tom zlu, i kako se nosimo s time, preporuka Bogu da nas očuva od tog zla. Tako da, to su onake bazične neke elementi tog odnosa s Bogom i s drugima. Kad sam malo prije spominjao ovu floskulu i neke riječi koje često ponavljamo, ti kad moliš Oče naš, na koji način ga moliš? Da li pokušavaš biti prisutan, osjetiti svaku riječ koju govoriš? Pa pokušavam svjesno, baš zbog toga što sam profesionalni vjernik, pod navodnicima, i izgovaram to često i onda pokušavam posvijestiti si barem pojedine riječi ili sintagme koje izgovaram, da kako tamo kažu, Sveti Franjo je počeo jednom moliti Oče naš i ostao je na oče, zato što je išao u dubinu onoga što izgovara. Sad, kad bismo mi tako onda, ne bismo izgovarali rečenicu jednu, kao i cijelu molitvu, ali pokušavam samo posvijestiti dok izgovaram da koliko je moguće budem svjesni onoga što izgovaram i podsjetim se na sadržaj koji želim izreći. Kad pomisliš na Isusa, koji ti karakteristike njegove budu dominantne da ti uskoče u prvi plan? Meni je draga sloboda, generalno, pa onda i kod Isusa sloboda spram ljudi ili prema ljudima, spram normi društvenih, religioznih. To je nešto što je, mislim, Isus imao, živio i druge poticao da imaju. To je nešto što mi je jako drago i tu uvijek svjesno i nesvjesno prepoznajem te elemente i molim, pokušavam ja dobiti nešto od te slobode. A gdje, u kojim konkretnim primjerima vidiš tu slobodu? Spram religioznih normi, gdje Isus duh naspram slova, zakona, subota koju ne poštuje zato što je čovjek važniji od tog religioznog principa i zakona, odnosi s ljudima, suosjećanje za one marginalizirane, taj otvorenost za drugačije, različite, Samarijanac koji je po definiciji nečist zato što nije čisti Židov, njega postavlja kao primjer konkretne ljubavi. Ona Sirofeničanka s kojom Isus tamo razglaba da li joj može ozdraviti kćer, pa onda razgovarao i u biti ona mu pomaže, ona koja je poganka, njemu da on isto raširi horizonte i da shvati da nije poslan samo Židovima, nego i poganima. Tako da, evo, te nekakve elementi koji... Šta osim slobode još? Šta ti još padne na pamet? Ta osjećaj za čovjeka, to je nešto što ja sam, mislim, zahvaljujem Bogu, rastao kroz rad s izbjeglicama. Dakle, čovjek u nevolji, koji je različit, drugačiji, koji nije lagan, nije to ružičasto uopće. Kao ni sa svakom ranjivom skupinom. Bili to beskućnici, alkoholičari, izbjeglice,
nasilnici, bilo koja ranjiva skupina, nije to ni malo ružičast slika i vrlo ugodno i uvijek lijepo, nego je to zahtjevno, ima tu i muljanja, jer na kraju krajeva čovjek u toj nezavidnoj situaciji će napraviti puno toga da se izvuče iz te situacije i tu smo svi, ja mislim, normalni ako si to priznajemo. Tako da, ali evo, taj rad sa izbjeglicama meni, ali gledajući onda proučavaju, temeljeći taj svoj rad, sam bio ponukan dublje raditi na sebi u smislu i u molitvi i gledajući Isusa kako se on nosio s time, da bih onda imao temelj, sigurnost i mir u onom radu koji nije bio ugodan, rad s izbjeglicama, nije bio lagan, da bih imao tu sigurnost naspram svim izazovima, preprekama, prigovorima, problemima, da mogu čisto srca i savjesti reći ne, to je kršćanstvo i to bismo kao kršćani trebali govoriti i činiti. Šta bi zapravo poručio ljudima koji Isusa vide samo kroz jednu dimenziju, blag, nježan, ponizan i tako dalje. A sad bi ja volio da ga ja i ti možda opišemo na jedan drugačiji način kroz onu priču Isusa na tržnici. Mm-hmm. Jel možeš ispričati tu priču i koju ti to neku novu sliku daje o njemu? Mm-hmm. Isus na tržnici hrama dolazi tamo to je zadnji dani pred smrt svoju, muku i smrtno uskrsnuće, dolazi i vidi u hramu, razvio se posao, u smislu, jer na kraju kraja zbog liturgijskih potreba je bilo, dakle, žrtve su se prinosile, šta je bilo, golubovi, janje i tako dalje, dakle, religija, ok, jedan konkretan način komunikacije s Bogom, i iz praktičnih razloga tamo je trebalo da ljudi vrlo blizu tog hrama mogu kupiti to, zamijeniti novce, od svuda su dolazili, dakle, praktični razlozi. Isus upada i kritizira, kaže, od doma molitve, doma mog oca ste napravili kuću razbojničku. Dakle, prenamjena onoga što je bilo izvorno, što je vrlo sveto, ta riječ je jako tu važna, je napravljeno nešto što je suprotno tome. Dakle, interesi, trgovina u negativnom smislu. Ne... Kako bi okarakterizirao to njegovo ponašanje tad? Dakle, pravednički gnjev je bio tamo na vidiku. Dakle, kažu, uzeo je bič i prevrnuo te stolove, rastjerao te trgovce, da bi ukazao, nisu sad tu oni bitni. Bitno je što je napravljeno od tog hrama, što su religijske kaste napravili od hrama za kojeg su trebali brinuti. Dakle, to je. I onda on nastupa kao pravedni sudac i koji ukazuje na ono što nije dobro. A kako bi ti očekivao da će se on ponašati u toj situaciji? Ma, Isus je... Ili kako bi ti riješio tu situaciju? Ne znam. Što je bilo kad je bilo. Ali... Da dođeš u crkvu, a neko igra poker, Ma... treba reći, treba ukazati. Jučer situacija u Maksimiru, sjedimo prijateljica i ja, i sad ljudi, bilo je sunčano ovako, ljudi, 4, 5, sladoled su kupili, otvaraju sladoled i baca papir usred Maksimira na pod. I onda sam čovjeka ukazao, dakle, da treba podići papir. I to je to. Situacija, analogija je. Ali trebamo nekad reći, i nije ugodno ni meni kad to kaže, a još manje čovjeku, jer očito da
se ne baca papir od sladoleda usred parka, nigdje, a kamoli usred parka, koji je čist i uredan. Tako da mislim da je to ono što nam nedostaje u različitim dimenzijama života kad uvidimo ono što nije ispravno, što nije pravedno, što nije dobro, da reagiramo. U crkvi, u društvu, u medijima, u politici, na poslu. Dakle, da ono što je, pogotovo što je očito, ima stvari koje su očite, samo ne želimo da nama neko kaže, pa ne želimo ni drugima reći, ne želimo izreći nešto, ako smo poslodavci, ne želimo donijeti odluke neke koje su teške, koje su bolne, koje drugi će imati, drugi ljudi će, na njih će se to pokazati, te odluke, u smislu imat će nekakav učinak na njih, a zato onda smo u škripcu. Dakle, zato što ne želimo reagirati kad treba reagirati. Dakle, nije samo ljubav, nego i pravednost i ukazivanje na zlo i ukazivanje na dobro. Treba odvažnosti, treba hrabrosti. Zato. U nekim situacijama je jako teško odlučiti koje je ispravno ponašanje. Slažemo se. Ali ima puno situacija kojima je to vrlo očito. I ne reagiramo. I to isto. Zato što je lakše ostati u zoni komfora. To je liderstvo. Dakle, ne izaći, ne reći, ne žrtovati, ne dobiti poglede ili komentare drugi, tuđe. Da, lakše je... Lakše se uklopiti u masi. Izdvajati se. Koja je tebi najdraža priča o Isusu? Evo ga, pustit ću te, imaš 5 minuta. Ne, sad si me iznenadio. A možeš i ti reći ova na tržnici. Da, baš da. Nije, to je tebi najdraža. A meni je jedna od draža. Aha, okej. Ne, ima, evo, današnja ova je lijepa. Isus tamo, kad kaže tom bogatašu mladiću, idi, prvoga, Isus mu kaže, dođe Isusu, što mi je čini da dobijem život vječni? Isus mu kaže, pa dobro, imaš, znaš zapovjedi. Treba to, ne ukradi, poštuj oca i majku, bla, bla, bla. I ovaj kaže, sve samo svoje mladosti to činio. Isus kaže, pogleda ga, zavoli ga i reče mu. To je ona lijepa scena, ljubavi, i onda mu kaže nešto što nije lagano. Idi, prodaj, sve to podijeli i onda idi sa mnom i imat ćeš život vječni. To je onako lijep poziv na više, na žrtvu, na nekako odricanje, na nešto što nije lagano, što nije normalno, u smislu nije normalno ostaviti sve te neke sigurnosti i onda se uzdati u Boga. A s druge strane, to je i nešto što mi kao redovnici se trudimo, ali bismo trebali živjeti, imati slobodu. Da li misliš da je duhovnost samo moguća bez materijalnog bogatstva? Ne. Mislim da materija nije zlo samo po sebi. Novac, ako ćemo pojednostaviti, je sredstvo. Kako ćemo koristiti, to je veća, deža stvar. U smislu odgovornost, sloboda, najlakše otići u ekstreme. Svega se odreći i ništa ne imat i prositi, ili imati, izgrtati sebi i onda misli da smo gospodari svega, svemira cijelog. Da to su ekstremi. Ja sam ovdje sebi pitao sam internet da mi nabroji još neke priče o Isusu, pa je naveo tu rođenje, krštenje, čuda koje je radio, propovjedi na gori, posljednja večera, Isusovo uhićenje, uskrsnuće. Evo, nabrojao je 7 priča. Uskrsnuće. Zapravo, kada
ja ovako razmišljam možda filozofski, možda svjetovno. Jedan od najvećih problema čovjeka, problem koji nikad nije riješio, je smrt. I onda imamo Sina Božjeg koji je postao čovjekom, koji je riješio taj problem. Kako ti gledaš na taj događaj uskrsnuća i kako ti razmišljaš o smrti općenito? Ako sam im preporuka jedna filma, kad već smrt i to, Velika tišina, film od prije 10 godina, dobio neke nagrade, u Kartuziji, dakle, samostan tamo u Francuskoj, i film 80% je u tišini. Dakle, nema riječi. A onda, 90%. A na kraju, dakle, redovnik, stari, neki slijepi, govori o smrti. Dakle, onako, prilično dobra fora. Scenaristički i to. Smrt... dakle, mislim da je to to je ekstrem svih naših strahova, bolesti, nemoći, i onda je to ekstremni strah naš, svih nas, i normalan je. Zato što dolazi kraju nešto što po defaultu, ako smo zdravi, nam je drago, život. Ako smo u glavi, tijelu zdravi, volimo život, volimo živjeti, to je nešto dobro. I smrt tome to dokrajči. I u tom smislu toga se manje više bojimo. Kršćani bismo trebali biti druga suprotnost. Imati pouzdanje, povjerenje, mir, da to nije kraj. U smislu, Isus je pobjedio smrt, dakle, ono što nam je fundamentalni strah ili Bog je veći i jači od toga. I to je to. I u tom smislu, što se mene tiče, onda meni, rekao sam za Isusa, njegova sloboda je meni to uskrsnuće meni osobno daje, to jest trudim se da daje slobodu spram svega. Spram mojih pogrešaka, spram mojih, teološki govoreći, grijeha, neuspjeha, promašaja. Pa Bog će to, riješio je i veće probleme, pa onda će i to. U tom smislu trudim se ostati u tom duhu povjerenja, mira, sigurnosti, unatoč problema, promašajima, nasuprot onome bilo je veći problem, pa ih nismo riješili. Ovdje je riješen problem ekstremni, fundamentalan, pa u tom smislu bi nam to trebalo dati slobodu ispram nekih teških trenutaka, rana, bolesti, koje su patnji, koje nisu lagane nositi. Pogotovo možda i nama lakše nego kad gledamo ljude koji su nam dragi, koje volimo. Tu ja mislim nekakva je sigurnost. Jedan čovjek u mom okruženju je držao govor za svoj 60. rođendan. I pričao je o problemu nekom koji ima u životu. Jako veliki problem koji nije mogao riješiti. Godinama ga je mučio. I onda je rekao da je shvatio, pošto ne može to riješiti, da to zapravo gubi tu definiciju problema, jer problem je nešto što rješavaš. Mm-hmm. Ako ja to ne mogu riješiti, to više nije problem. Da. Dobra stvar. Ali to je i pomirenje sa činjenicama nekakvim. Da ja više neću imat kose. Da, ne znam, ograničenja koje imamo, da ja neću imat djece. Dakle, to ima odluka, izbor, žao mi je, ali, tako sam to, da neke stvari, tu su ograničenja i kako se nosimo s time,
bilo to nešto, izbor naša odluka, bilo to objektivna stvarnost koju ne možemo promijeniti i mislim da je zdravije za sve kad bismo se pomirili s time. I tu je sakramenat pomirenja kao neki element u religioznosti, u kršćanstvu, u katoličkoj crkvi, nešto što nas potiče na to pomirenje. Sa samim sobom, sa drugima, sa Bogom, sa svemirom, sa svijetom oko nas. Vjerujem da to sve struke kažu kad pronađemo mir, oprostimo sebi, drugima, Bogu, da čovjek radosnije. Da li misliš da je lakše doći do Boga kroz patnju? Ne. Mislim, to je... Da li misliš da može neko doći do Boga, da nije patio nikada? Mislim da zavisi, patnja je normalan dio života. U većoj ili manjoj mjeri. Kad nas boli zub ili kad nam neko umre, to je patnja isto. Ili neki neuspjeh, ili rana nekakva što je sve normalno u životu. Tako da u toj maloj mjeri patnja je normalna. Neki doživljaju veće patnje. Mislim da trebamo pripaziti spram onog klasičnog, tradicionalnog pristupa u Hrvatskoj isto. Patnja je bliža Bogu, križ. Mislim da život sa sobom nosi križ, pogotovo ako se trudimo živjeti ispravno, kvalitetno, pravedno. To već ima puno prepreka, izazova, problema, otpora, toj dobroti, ljubavi, da ne trebamo dozivati neke dodatne neke križeve, a ako nas zadesi, a događa se, nije lagano se nosi s time i mi da bismo tu trebali biti puno pažljiviji prema ljudima koji prolaze kroz tu patnju, imaju te križeve, puno manje prosuđivati. Ja govorim iz religioznog nekog aspekta, to ti je na spasanje, to ti to je tu, supatiš s Kristom i tako. To je onako, mislim, težak govor i treba ga izreći samo kad smo vrlo bliski toj osobi i kad prepoznamo da osoba to može i tako već sama doživljava to. I onda joj to, vjerujem, i može pomoći da se nosi s tom teškom patnjom u smislu muke Kristove, koja je isto ekstremna patnja nekakva. Tako da trebamo biti pažljivi, ja mislim, prema ljudima u patnji koju oni nose.